Poštovani gledatelji, još jednom dobra vam večer. Gledate vijesti Mreže TV Zagreb. Zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević informirao je javnost o aktualnim temama i projektima u gradu. Iznio je niz tema od lokalnog značaja, ističući prioritetne projekte i izazove sa kojima se grad Zagreb suočava. Gradonačelnik grada Zagreba Tomislav Tomašević iznio je prioritete gradske uprave, ističući transparentnost i dijalog kao ključne elemente u upravljanju gradom Zagrebom. Uručili nagrade profesor Baltazar najboljim zagrebačkim učenicima i učenicama te njihovim mentorima. Grad Zagreb je osnivač svih osnovnih i srednjih škola u gradu Zagrebu i trudimo se ovakvom manifestacijom kao što je dodjeljivanje nagrada profesor Baltazar nagraditi sve one učenike i učenice te njihove mentore. Evo, što se tiče druge teme, sutra bi trebao biti raspisan natječaj objavljen na temelju programa državne potpore za kulturna događanja koje je na sjednici gradske skupštine usvojen u siječnju. Upravo se želi potaknuti na razvoj kulturne ponude, pa rekao bih i turističke ponude grada Zagreba, tako da ćemo dodjeljivati potpore za umjetničke ili kulturne događanja i festivale. Teme su obuhvatile infrastrukturne projekte, urbanističke planove, mjere zaštite okoliša te poboljšanja u javnim uslugama, a gradonačelnik se osvrnuo i na zagrebački Odron. Ja sam vam rekao još u siječnju da s obzirom da općinski sud u Novom Zagrebu provodi osiguranje dokaza, oni su unajmili vještake koji rade istraživanja koje će dokazati koji je uzrok odrona. Kako bi ti vještačenja bili dokaz na sudu oko odštete? Tada sam rekao sjećam da će trajati čak 6 mjeseci ta istraživanja. Ja bih isto volio da je to ranije, volio bih znati uzrok što prije, međutim ne možemo nikako na to utjecati. Znači sud kaže provodi vještačenja, vještaci kažu da je toliko potrebno napraviti, da toliko traju ta istraživanja jer je potrebno testirati odlagalište na različite vremenske uvjete, na različite količine padalina kroz duže razdoblje, na različitim mjestima, bušotinama itd. kako bi nepobitno utvrdili koji je uzrok odrona. Tomašević je također odgovorio i na optužbe zagrebačkih socijaldemokrata. Sad me pitate za neku inicijativu koju nisam još ni razgovarao direktno sa SDP-om i da komentiram socijaldemokrate. Znači, socijaldemokrate, mislim, ne komentiram inače. Mislim, a nije baš ni da me vi pitate za njihove redovne presice koje svake nedelje zastupnik Bernardić kao HDZ-ov satelit otvara fiktivne nekakve afere koje niko nigdje ne vidi. Toliko ih niko ne doživljava da evo, utorak nikad ne dobijem ni jedno pitanje oko tih navodnih afera. Ali zato HDZ itekako koristi te prese, pa onda spominje neke afere koje, evo, ministri ne znaju ni nabrojati. Konferencije za medije predstavljaju važan mehanizam komunikacije između gradske uprave i javnosti. Gradonačelnik je prenio informaciju o aktualnim temama i projektima te pružio odgovore na pitanja novinara. Čelnici stranke Plavi grad iznijeli su nezadovoljstvo trenutnim upravljanjem gradske vlasti zagrebačkom kulturnom baštinom. Upozoravaju kako trenutni radovi koji se odvijaju ispred zgrade Petra Zrinskog na zagrebačkom Gornjem gradu narušavaju kulturnu vizuru grada, a osvrnuli su se i na pronevjeru novca u Muzeju za umjetnost i obrt. Ako se pita članove novoosnovane stranke Plavi grad, vodstvo aktualne gradske vlasti čini ogromnu štetu na kulturnoj ostavštini grada Zagreba, jer upravo se odvijaju radovi iskopa temelja zbog postavljanja podzemnih spremnika ispred nekadašnje palače Petra Zrinskog, koja predstavlja spomenik kulture. Zastupnici tvrde kako se tako devastira stara gradska jezgra. Dakle, postavljati ovdje podzemne spremnike tik do ulaza u jednu ovakvu palaču koja ima povijesnu vrijednost, kažem, je nedopustivo i rekla sam iz kojih razloga. Iz razloga narušavanja stabilnosti ove zgrade u kojoj je uložen veliki novac da bi se ona sačuvala i obnovila pred nekoliko godina i iz razloga što nam šalje krivu poruku. Mi takvu poruku ne prihvaćamo. Zastupnica Rusak je u ime stranke apelirala na gradske institucije, pozivajući ih da zaustave trenutne radove za koje tvrdi da devastiraju kulturnu baštinu. Isto tako upozorava da se radovima remeti kvaliteta života stanara obližnjih zgrada. Stanari ove zgrade nisu dobili nikakvu obavijest o tome što se ovdje događa. Dakle, jednog jutra su samo osvanuli bageri pred njihovim prozorom. Oni su u tu zgradu zajedno sa gradom Zagrebom uložili velike novce.
i sada se to na ovaj način uništava. Tomaševiću vlast prozivaju na odgovornosti zbog pronevjere 1.300.000 eura u Muzeju za umjetnost i obrt, jer je upravo za vrijeme njegovog mandata imenovana šefica računovodstva odgovorna za spornu malverzaciju. Postavlja se pitanje što je prethodni ravnatelj Gašparović, što je aktualni ravnatelj Mihelić, koji su odgovorni za rad muzeja, što je upravno vijeće koje upravlja muzejem činilo svo to vrijeme i kako su mogli dopustiti ili su možda i sudjelovali u toj nevjerojatnoj i neupamćenoj krađi kada je u pitanju bilo koja hrvatska kulturna institucija. Ono što moram reći, da je Tomašević isto tako dolaskom na vlast ne samo doveo novu šeficu računovodstva u muzej, nego je imenovao i novo upravno vijeće. Na čelu tog vijeća se nalazi, Lovrić navodi, jedan od istaknutih članova iz redova platforme Možemo. Gospodin Milovac, članovi upravnog vijeća su također vijećnica Možemo, doktorica Ivana Knez, također treći član je isto tako istaknuti pripadnik pokreta Možemo i imenao ga je također Tomašević. Lovrić je za kraj gradonačelniku Tomaševiću uputio i prigodno pitanje. Gradonačelniče, gdje je tu vaša odgovornost, gdje je odgovornost najistaknutijih Možemovaca u ovom gradu? Čelnici grada Bjelovara održali su konferenciju za medije na temu problematike parkiranja vozila osoba sa invaliditetom. Kako se tom prigodom moglo čuti, odluka o parkiranju stara 10 godina revidirat će se, a po potrebi i unaprijediti. Na koji će se način naplaćivati parkiranje u podzemnoj garaži, imaju li osobe s invaliditetom pravo na besplatno parkiranje na svim mjestima, teme su o kojima se razgovaralo na konferenciji za medije održanoj u gradu Bjelovaru. Odluka vezana za parkiranje koja se odnosi na invalidne osobe datira iz 2014. godine. Znači iz 2014. godine. Nikakvo gradsko vijeće, nikakva gradska uprava, nikakav zločesti Hrebak nije sad donio neku skandaloznu odluku i po kojoj se kažnjavaju invalidne osobe da se mogu na ovaj ili onaj način, odnosno ne mogu na ovaj ili onaj način parkirati na području grada Bjelovara. Mislim, ljudi, mi smo došli stvarno do te neke razine da se neprovjereno počinju slati informacije, da se diže panika. Stvarno doista, evo, 2014. ta odluka postoji i može lako se provjeriti. Odluka je od 31. ožujka 2014. godine i tada je predsjednica gradskog vijeća, evo ovdje piše, bila gospođa Vanja Posavac. E sad, vi izračunajte tko je tad bio na vlasti, pa da onda taj dio razjasnimo. Dakle, odluka je, sadrži te odredbe tko je oslobođen naplate parkiranja, postoje tu tri skupine. Ajde, članak 13. kaže: naplata parkiranja oslobođena su službena vozila Ministarstva unutarnjih poslova, hitne pomoći, vatrogasna vozila i službena vozila grada Bjelovara i invalidi pod uvjetom da vozilo ima propisane oznake i da je vozilo parkirano na mjestu označenom za invalide. No to ne znači da se problemi ne moraju rješavati i poboljšavati standard građana. Stara odluka iz 2014. koja se poštivala cijelo ovo vrijeme, sad je to izronilo kao problem zbog određenih nezadovoljnih pojedinaca i zbog svih onih koji su to htjeli iskoristiti da napumpaju cjelokupnu priču i da kažu da smo mi tu nešto preko noći donijeli i da smo mi preko noći nešto počeli primjenjivati. Ne. Dakle, ako se neko hoće buniti, treba se buniti na bivšu vlast koja je to tako napravila. Ja osobno ne mislim da je tu nešto ni bivša vlast nešto loše, strašno napravila. To su jednostavno bila pravila koja su u tom trenutku vrijedila. Mi ćemo na bazi svega ovoga što se sad pojavilo i u medijima i određene reakcije koje građana, mi ćemo cijelu odluku revidirati, staviti ćemo ju, dat ćemo je našim stručnim službama i zajedničkom suradnju sa komunalcem da ju pogledaju i da ju izmjene prilagode današnjem trenutku. Ima niz problema, ovo je samo jedan od segmenata. Ide se prema tome i isto tako postoje neosvješteni pojedinci koji, na primjerice, to smo utvrdili pregledom. Mi ne možemo sankcionirati, to jedino policija može sankcionirati. Mi ne možemo tu davati i utvrditi da li je ta osoba zbilja nositelj oznake pristupačnosti ili ne. Ali primjerice, dođe vam situacija da vi možete tijekom tjedna, pogotovo od recimo 15 sati do drugo jutro, vidjeti da je mjesto za namijenjeno osobama s invaliditetom popunjeno jer to netko smatra vlastitim parkirališnim mjestom. I to nije u redu. Znači, ono bi trebalo da osoba koja ima invaliditet može obaviti određenu radnju. Prema riječima predsjednice uprave komunalca, policija nedavno radila akciju kažnjavanja onih koji parkiraju na mjestima za parking osoba s invaliditetom,
te u 2 sata napisala 15 prekršaja. Škrlet je izvorni kultivar plemenite vinove loze Sisačko-moslavačke županije i kao takav za nju predstavlja posebnost, prepoznatljivost i ogroman turističko-gospodarski potencijal. Upravo s tim ciljem Sisačko-moslavačka županija osmislila jednu novu manifestaciju imenom Škrlet u čaši. U prostoru Popovačkog vinskog podruma održano je ocjenjivanje vina pristiglih na manifestaciju Škrlet u čaši. Riječ je o novoj manifestaciji koju je pokrenula Sisačko-moslavačka županija s ciljem promocije autohtone sorte ovog podneblja. Pristiglo je 37 uzoraka, od toga 15 profesionalaca, a ostalo su amateri, hobisti, što nikako nije nevažno, odnosno da pače, smatram da je to jedno blago. Puno od njih će se regrutirati i ozbiljnije proizvođače. Ako se uzme to da je 23. bila izuzetno zahtjevna godina, puna problema, neviđena infekcija peranospore u vrijeme cvatnje kada je grožđe, odnosno vinova loza, najosjetljivija. Poslije toga je bilo, kako u kojem vinogradu, 1, 2 ili čak 3 tuče, plus ona oluja koja je povaljala cijele vinograde u Kutini vinarima, tako da kada se sve uzme u obzir, mislim da možemo biti jako zadovoljni sa berbom 23. Povjerenstvo koje je ocjenjivalo pristigle uzorke sastojalo se od someljera, profesionalnih proizvođača, ali i predstavnika udruga vinogradara s područja cijele županije, a koji su, kako se moglo vidjeti, bili ujednačeni u ocjenjivanju. Na koncu, svi su se složili u jednom, da Škrlet zaslužuje svoje mjesto na tržištu, a ova manifestacija izvrsna je prilika da se to i dokaže. Uzorci su bili stvarno krasni, bilo je lijepih primjeraka. Svi su ovoga bili karakteristično škrletovski, znači bili su iskričavi, bili su voćni. Tako da jako smo zadovoljni i sretni što eto, Moslavina je postaje jedno moderno vinogorje gdje se mogu raditi ovoga vina koja su stvarno tržišno dopadljiva. Ova manifestacija uz natjecateljsku ima i funkciju druženja, a što je vinarima poprilično nedostajalo tijekom izazovnih vremena koja su, nadamo se, iza nas. Gubitkom prijašnje manifestacije, odnosno županovog pehara, mi smo praktički izgubili tu komunikaciju i druženje sa kolegama sa drugog kraja županije prema Letovaniću u Komeričkim Goricama i to. Neki od nas se nismo vidjeli po 3-4 godine, stvarno jedan dugi period gdje mi nismo razmjenjivali niti iskustva, niti imali nekakav uvid u to što se dešava na drugim područjima. Lijepa stvar kod Škrleta u čaši je to što povezuje više vinara sa više različitih područja i povezuje na neki način profesionalce i amatere. Nakon obilaska poznatih popovačkih i kutinskih vinarija, večeras će biti upriličena i svečana dodjela pehara za najbolji škrlet, a čime će i završiti prva manifestacija Škrlet u čaši. Premijera dječje predstave Male ljudetine, autora Zvonimira Baloga, ostvarena je u koprodukciji Dječjeg kazališta Dubrava i Teatra Poco Loco, a predstavlja jedinstveno i originalno kazališno iskustvo koje premašuje granice žanra i dekonstruira sam proces stvaranja kazališne predstave. Knjiga Male ljudetine Zvonimira Baloga objavljena u razdoblju prije Domovinskog rata. Predstavlja neobično štivo koje je prije nego što je rat eskalirao naslutilo njegove posljedice. U jeziku ove knjige rat je već prisutan, kao da je rukopis anticipirao budućnost već davne 1987. godine. Nama Zvonimir Balog je genijalac i nekakav, on uvijek, ovo je treći put, zapravo četvrti put da postavimo Zvonimir Balog u Teatar Poco Loco i nama njega duhovitost i nekakav taj apsurd, dječji apsurd, apsolutno odgovara naša estetika. Ova predstava, nastala prema tekstu najnagrađivanijeg dječjeg pisca Zvonimira Baloga, u sebi nosi duboku simboliku, koja progovara o veličini i ozbiljnosti dječjeg iskustva u ratnom vremenu. Priča je jako kratka, priča je o rat i nekakav dječja vizija od rat, koja je jako kratka, ali jako jasna. Mislim, kad ja sam bilo malo, mi smo bili sretni, došlo je rat, uništio sve, točka. Mislim, djecu pred rata nemaju takav, ne zanimamo zašto, nema nikakav tu sad drugi razmišljanje, samo da to je tako nešto tako koje nema, mrak koje je došlo i da o tome se ne možeš vratiti. Moja uloga zapravo, to je sve naša uloga. Svi smo glumci.
na sceni i tu i tamo preuzimamo ovoga, recimo ja sam znači kostimograf i scenograf u jednom momentu, muzičar, svi smo sve, svi smo zapravo jedna skupina umjetnika koji žele napraviti predstavu o jednom malom dječaku koji živi prekrasan život do momenta kad u njegovo selo dolaze vojnici. Predstava je zapravo nije ratna nego antiratna i mislim vrlo jednostavna, zapravo dječak želi ispričati priču kako mu je bilo prekrasno u njegovom selu sa mamom, s tatom, s bakom i dedom i životinjama i tako, sve do tog jednog momenta dok u selo nisu upali vojnici i doslovno porušili, izbrisali sve. Kada je riječ o adaptaciji ovog remek djela u kazališnu predstavu, postavlja se pitanje što je ključni dio tog procesa. Je li to tekst, glazba, režija, glumačke izvedbe, prostor, publika ili nešto drugo? Odgovor na ovo pitanje ostaje otvoren, jer male ljudetine ne slijede konvencionalne obrasce. Umjesto toga, predstava dekonstruira proces nastanka kazališne predstave, istražujući različite žanrove, susrećući se s preprekama, neuspjesima, ali iskrama nadahnuća. Ovo je definitivno jedan jako zanimljivi komad, još zanimljivija režija i najzanimljivija gluma. Mislim da je bilo dosta izazovno i komplicirano napraviti sve te likove unutar jedne osobe, jer svatko od nas igra barem 4 ili 5 različitih likova koji se provlače kroz kazališnu umjetnost. Tako da smo svi mi i glumci, i studenti, i muzičari, producenti, volonteri, sve ostalo što se može naći u kazalištu. Tako da je ovo bio jedan dosta izazovan projekt, pun transformacija, pun zanimljivih situacija i pogotovo za glumce je bilo dosta izazovno naučiti puno različitih vještina od pjevanja, sviranja, koreografije, mačevanja do svega drugoga što se može naći u jednom kazalištu. Novi premijeni naslov teatra Pokoloko i Dječje kazalište Dubrava predstavlja dijelove male ljudetine kao igru misli i riječi, s dubokom simbolikom i težinom. Iako igra u predstavi često laka i unebesna, stilističke vježbe nose svoju duboku poruku. Priča koja se podvrgava stilističkim vježbama je obična priča o životu, djetinjstvu i prekinutom ratom. Time kroz ovu predstavu kazališna umjetnost postaje metafora za moć zajedništva, a male ljudetine postaju svjedoci i sudionici u stvaranju novog narativa o snazi čovječnosti usred izazovnih vremena. Slijedi pregled kratkih vijesti. Dom za starije osobe Sisak kontinuirano radi na unapređenju i proširenju svojih kapaciteta. Nedavno su tako završeni radovi na proširenju kuhinje, kupljeni su rashladni uređaji, radni stolovi, kotlovi i nape. Provedbom ove investicije vrijedne više od 81.000 eura koje je financirala Sisačko-moslavačka županija, omogućeno je pripremanje još većeg broja obroka. Ne samo za korisnike doma, već i za korisnike u sklopu programa Pomoć u kući. Također u domu je odrađena i rekonstrukcija postojećeg sustava grijanja, odnosno ugradnja vlastite plinske kotlovnice, a čime će se smanjiti enormno visoki računi za grijanje i toplu vodu. Ovu investiciju također je financirala Sisačko-moslavačka županija u iznosu od 57.500 eura. Briga o starijim osobama jedan je od najvećih prioriteta Sisačko-moslavačke županije, istaknuo je župan Ivan Celjak i poručio kako uvijek moramo znati da je riječ o ljudima koji su nas podigli, odhranili, vodili kroz život i sada je vrijeme da im se to vrati te da im se osigura najkvalitetniji život u zlatnim godinama. Grad Sisak ove godine podržao je 92 programa sisačkih udruga i pojedinaca u ukupnom iznosu 283.000 eura, a među kojima su 47 programa iz područja kulture, 24 iz područja civilnog društva te 21 program iz područja zdravstva i socijalne skrbi. Posebno su važna ulaganja u kulturu, za što je osigurano 17 milijuna i 885 tisuća eura, pa će tako ove godine građani moći uživati u novoj modernoj knjižnici, koja će prvi puta u povijesti imati prostor apsolutno prilagođen suvremenim potrebama knjižničara i njezinim posjetiteljima, od najranije čitalačke pa sve do treće dobi. U kulturnu ponudu vraća se i kazalište 21, koje će do kraja obnove objekta kristalne kocke Vedrine biti dom kinoprogramima i kazalištu.
Grad Novska raspisao je oglas za zasnivanje radnog odnosa u javnim radovima na području grada. Oglasom je predviđeno zapošljavanje 4 osobe na razdoblje od 6 mjeseci. U oglasu je definirano tko se može natjecati za dobivanje tog posla, koje uvjete treba ispunjavati, kao i to što sve ulazi u opis posla onih koji će raditi na javnim radovima, revitalizacije javnih površina i uređenja okoliša. Kako stoji u oglasu, rok za podnošenje prijava je 18. ožujak ove godine. Ovime smo stigli do kraja večerašnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan nastavak vikenda.